I dobrodošli na drugo kolo jesenjeg kupa u Hrvatskoj. Meč koji se igra večeras, igramo Hrvatska-Belgija. To je spektakl meč. Jedan dobar meč. Ja ću biti Hrvat normalno. Naši zapadni, A joj, Eduardo ne valja, mora on na klupu, umjesto njega Manđo. Krančar, umjesto njega Iličević, Hamburgovac. I možemo... Evo nas, Bernabeu, otkud Bernabeu? A dobro, hajde. Hazard crveni. Ha ha. Minoe. Hrvatska je bolja od... Vagoda koja je radio na vješavci. Ne, nažalost Hrvatska gubi od Belgije i to se igrače manje. Nevjerovatno Hrvati gube. Brani Minoe, čupa Minoe, Bog te Belgiju.
pogodio čovjek u glavu, jebote. Jedan, evo Hrvatske, Vukojević. Kakav projekt je Vukojevića. Ovo je golčina i po. Bravo za Hrvatsku, bravo susjedi, ovo ste sjajno. Poet projektiva, zuk. Ovo je projekt koji se rijetko viđa, poet. Odbila se lopta, a ovaj sam naletio, zuk. Pocijepo je Minoja, Minoja nije imao šanse, ovo se mora spasti pod hitno. Ovaj se projektil morao spasit, ovo je projektil projektiva. Svaka čast Hrvatska. Puno faulova ima.